Ono što nama treba je da se zaštitimo ukoliko dođe do prirodnih nepogoda uslijed klimatskih promjena. Znamo da su uobičajene sada i poplave i da su potresi prisutni. Mi nemamo jednostavno sustavni način zaštite civilnog stanovništva. I zaštita civilnog stanovništva, da se ljudi znaju ponašati u slučaju potresa. Dakle, imamo te tečajeve i svaka veća firma je obvezna sa radnicima provoditi svoje i neke vježbe, ali to su jednodnevne vježbe, to nisu znanja. Dakle, smatram da tečaj je potreban. I u slučaju napada da se isto tako ljudi znaju obraniti, to ta znanja koja danas ne postoje, dakle ja sam ih imala nekad kad smo imali u predmetu obrana i zaštita, stariji toga se sjećamo, ali mi ne trebamo znati rastavljati pušku, ali moramo se znati zaštititi. Dakle, ta znanja, takvi tečajevi su nam potrebni.